je rečeno da bi se radi uštede ekskluziva trebalo čekati da što više urednika takvih medija bude na jednom mjestu. Kako komentirate takvu retoriku javnog prostora? Pa rekao bi da policija treba to hitno istražiti, takve prijetnje treba shvatiti ozbiljno. Živimo u vrijeme jake polarizacije na političkoj sceni. Ono što se dogodilo u Slovačkoj sa atentatom na premijera je zoran primjer do kuda to može ići. Prema tome moramo, rekao bi, moja poruka je da se strasti moraju smiriti. Ne slažemo se oko mnogih tema, ali prijetnje, pogotovo na ovaj način, treba ne samo oštro kažnjavati, nego odmah preispitati, i to bi uputio policiji ono molbu da to učini, da shvati ozbiljno. Vidite li tu odgovornost Andreja Plenkovića s obzirom da se citira njegov interes? Je li on huškao na mediju? Ovako, to trebate i njega pitati. Ja ću samo reći u svoje ime, ja sam uvijek vama dostupan, uvijek odgovaram na pitanja, ne bježim nikad od novinara, pokušavam svojim primjerom, što je jedino što mogu činiti, da treba se ponašati danas u liberalnoj demokraciji na ovaj način. Evo, ja ne bježim ni od ove odluke, odmah sam izišao i dao svoju stranu priče. Prema tome, svaki političar mora zaista biti svjestan da izgovorena riječ ima težinu, pogotovo ako je premijer, i da može izazvati određene posljedice, pa i ovakve. Prema tome, iz mog djelovanja zadnje vrijeme rekao bi da na visokoj razini su političar, pa od predsjednika Republike nadalje, zapravo na jedan neodgovoran način komunicirali određene stvari i nisu dovoljno razmišljali koje su moguće posljedice. Rekao sam, ne mogu reći sad da je on direktno odgovoran, nego svak ima obvezu, pogotovo u visokoj politici, da odmjeri i da jako pazi na način izražavanja, svakako.